Nakon što su ponovno sjemnule stare iskre na relaciji DPDS Vlahušić, koji je Društvo prijatelja Dubrovačke starine optužio za trošenje javnog novca u svoju korist. To nisu nikakvi volonteri, entuzijasti, to je grupa vrlo beskompromisnih ljudi koji rade na štetu grada i na štetu Republike Hrvatske. Nije trebalo dugo čekati na odgovor predsjednice tog društva, Renate Andžus. Ovako, ja sam član društva 50 godina. Nikad se nisam okoristila o društvo, a već 30 godina sam član malog vijeća. I svaki ponedjeljak sjedim i dogovaram. Jedino poslanje društva je obnova spomenika. A recite mi, što je Andro Vlahušić napravio od novaca koje je dobio od ulaznica zidina dok je bio gradonačelnik? To nek mi Andro Vlahušić reče. A između ostalog, Vlahušić je društvo dodijelio i titulu vrlo opasne organizacije. Andžus mu na te prozivke nije ostala dužna. Pa dobro, možda je on opasan čovjek, ali to mene se ne tiče. To zato se može i odgovarati za takve izjave. A dok je bio na vlasti, Vlahušić ističe kako su se iz društva borili da ostanu financijska agencija, te kako su u to doba spletkarili, proganjali ga, ali i lažno svjedočili. Da vam rečem, može Andro Vlahušić dogovori što go hoće, samo ja i niko od članova maloga vijeća nije krivično gone nego Andro Vlahušić. Objašnjava i glavni razlog iz kojeg društvo nije prihvatilo prodaju Dukarda, iako bi po svakoj prodanoj karti imalo 7,5 kuna više. Zato što mi bi bili u prekršaju kad bi prodavali na našim mjestima Dukart. Na našim ulazima se može prodavati samo ulaznica za zidine. I zato smo mi po preporuci Ministarstva financija morali otvoriti tvrtku Naša baština d.o. da možemo prodavati naše suvenire. Razumijete? Zato što ne smijemo to raditi na ulazima. I to je razlog. A hoće li Vlahušić reagirati na izjave predsjednice DPDS-a, vidjet ćemo u danima pred nama.